Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Moje ime je Kristijan Vujičić i danas ću vam govoriti o filozofsko-duhovnom promišljanju istine i laži, odnosno o tome zašto bismo u životu trebali imati dužnost biti istiniti. Budući da je slobodno biće, čovjek u svakodnevnoj komunikaciji s bližnjima i poznanicima ima mogućnost izbora. S jedne strane, poštujući osobu s kojom razgovara, može biti iskren, a s druge strane, može sugovorniku lagati. Kao i u mnogim drugim situacijama, mi sami odlučujemo na koji način ćemo prolaziti kroz život, kao pobornici istine ili muljatori. Norveški filozof Lars Svensson u uvodu svojega dijela Filozofija laži, koje je nedavno objavljeno na hrvatskom jeziku u prijevodu Miše Grundlera, navodi da svatko laže, bilo da je riječ o takozvanim bijelim, sivim ili crnim lažima, i da ljudi lažu unatoč tome što se slažu da je lagati pogrešno. A pritom se laganje shvaća kao govorenje neistine u kontekstu u kojem druga osoba ima opravdan razlog vjerovati da joj se govori istina. Ipak, autor navodi da je većinu vremena većina ljudi iskrena. Zanimljivo je da su rasprave o tome trebali uvijek govoriti istinu ili ne i u kojim okolnostima je laganje dozvoljeno, stare koliko i ljudski rod, a možemo ih pronaći u različitim kulturama i religijama od početka civilizacije. Tako su tijekom povijesti značajni filozofi i teolozi iskazali svoja etička promišljanja o ovoj temi. Aristotel primjerice tvrdi u svojem dijelu Nikomahova etika da je istina sama po sebi hvale vrijedna, dok je laž pokudna. Sveti Augustin, koji je svoju duhovnu misao povezao s Platonovom filozofijom, najradikalnije je zagovarao potpunu zabranu laži u kršćanstvu, pa je u svojoj knjizi o laži napomenuo da je neopravdano reći išta što zapravo ne mislimo, osim u ekstremnim situacijama, kada, na primjer, laganjem možemo spasiti nečiji život. S njim se složio i srednjovjekovni kršćanski filozof i teolog Toma Akvinski, koji je pak kršćansku misao povezao s Aristotelovom, pri čemu je smatrao da je svaka laž grijeh, a da su laži, izgovorene u dobroj namjeri ili šali, manji grijeh, ali ipak grijeh. Njemački filozof Kant se nadovezuje na kršćansku zabranu laganja, ali on za to daje sasvim drugi razlog, jer tvrdi da imamo dužnost biti istiniti. Općenito dakle, svi ovi mislioci se slažu da je uglavnom pogrešno lagati, to priznaje čak i Machiavelli, koji je bio zagovornik stava da premda je istinitost preporučljiva, treba pribjeći laži ako je ona na korist pojedincu ili državi, ali kao što smo čuli, dok jedni, poput Kanta, tvrde da je uvijek pogrešno lagati, drugi smatraju da postoje okolnosti kada je laganje opravdano, pa čak i nužno. Spomenuli smo stavove kršćanskih mislilaca vezano za ovu temu i oni su prilično jasni. Obvezni smo govoriti istinu. Biblija, sveta knjiga židovstva i kršćanstva, u svojim starozavjetnim i novozavjetnim tekstovima potvrđuje važnost istinitosti, kako u svakodnevnom životu, tako i u odnosu između Boga i čovjeka, a uključuje različita značenja kao što su podrška, postojanost i povjerenje. Autor meni osobito dragog Evanđelja po Ivanu često koristi riječ istina, kako bi nam pokazao da je onaj koji je uistinu pouzdan i vrijedan našeg povjerenja i na koga u njegovoj ljubavi uvijek možemo računati, upravo živi Bog. Tako u proslovu spomenutog Evanđelja spoznajemo da je istina nastala po Isusu Kristu. Pritom Isus sam za sebe kaže, ja sam put, istina i život, te dodaje da će nas istina osloboditi. Zato bismo mogli zaključiti, ne prihvaćajmo put i život koji u sebi nema istinu, jer ćemo svoj životni put provesti neslobodni, odnosno okovani u lance laži. Dopustimo dakle da nas istina oslobodi. Budimo istiniti.